Davno prije zore civilizacije, legenda govori da je narod napredne tehnologije, vlade i imperijalnih ambicija živio na otoku kontinentu, zvanom Atlantida. Sve dok on odjednom nije bio uništen i nestao zauvijek. No je li on doista postojao? 2300 godina nakon što je priča prvi put ispričana, ljudi još uvijek traže tragove do Atlantide i njezinih tajanstvenih stanovnika. Vjerujem da je Atlantida stvarna. Vjerujem da je to bila prava civilizacija. Da je civilizacija bila uništena i postoje ostaci te kulture ili civilizacije na cijelom planetu. Dakle, leže li ostaci Atlantide još uvijek na morskom dnu? I jesu li preživjeli Atlantiđani naučili Egipćane graditi piramide? Ili postavili temelje civilizacije Maja? Jesu li promijenili ljudsku povijest tehnologijom ispred svoga vremena? Atlantiđani su možda imali čak i računala i televiziju. Ili je drevna katastrofa potaknula samo sjajnu priču? Koliko znam, ne postoje konkretni dokazi da je Atlantida postojala. Ispitajte dokaze s vjernicima i skepticima, dok znanost kreće u potragu za izgubljenim kontinentom, Atlantidom. Atlantida. Ideja Atlantide zaokuplja suvremenu maštu kao malo koji mit. Prema legendi, to su bile najplodnije doline s palačom u sredini, okruženom izmjeničnim rovovima kopna i mora. Kontinent veličine Azije i Libije zajedno. To je bio rajski otok, koji je stvorio potomak grčkog boga Posejdona. Sofisticiran, ravnopravan i miran tijekom mnogo generacija. Atlantiđani su bili časni ljudi koji su obožavali bikove, hodali sa slonovima i hranili se kokosima. No, kako su se njihove božanske kvalitete smanjivale, a ljudska priroda sve više prevladavala, postali su ratoborni i pohlepni. A onda je u jednom danu, poslije niza potresa i poplava, Atlantida nestala u dubinama mora. To je sjajna priča. No je li to povijest ili mašta? Neki misle da je priča stvarna. Većina ljudi vjeruje da je Atlantida samo mit ili priča, no ja vjerujem da je to bila stvarna civilizacija. Vjerujem da su neki Atlantiđani preživjeli katastrofu koja je potopila najveći dio Atlantide. Lovci na Atlantidu dijele se na dvije kategorije. One koji traže sami izgubljeni kontinent i one koji traže dokaze da su preživjeli Atlantiđani ostavili svoj potpis na drevnim povijesnim spomenicima. No, svi kreću od Platona, velikog grčkog filozofa, koji je oko 360. godine prije nove ere napisao takozvanu knjigu o izgubljenom kontinentu Atlantidi, u obliku dva filozofska dijaloga nazvana Timeus i Kritas. Ti su spisi postali mapa s blagom, koja se prenosila s generacije na generaciju. Mnogi su ih odlučili slijediti, što je dovelo do vrlo različitih zaključaka o lokaciji Atlantide. To je uglavnom zato što se Platonove upute teško tumače. Opisuje da je Atlantida smještena ispred tjesnaca koji se zovu stupovi Heraklovi. Tradicija govori da su Heraklovi stupovi zapravo tjesnac Gibraltar na ustima Sredozemlja. Problem je u tome što je ispred tjesnaca cijeli svijet. Neki vjeruju da bi obližnja otočja, poput Azora ili Kanara, mogli biti ostaci Atlantide, dok su ostali smjestili ovu utopiju na gotovo svako udaljeno mjesto na zemljovidu. Na Antarktiku, u Južno Kinesko more, Irsku, Španjolsku, Ameriku, Ande, čak i na dno jezera u Dominikanskoj republici. Je li Atlantida doista postojala? Platon nam ne kaže da ili ne. Ponaša se kao da je postojala i daje nam nevjerojatno detaljan opis svega u Atlantidi. Opisuje da je to otok, da ima koncentrične krugove vode i zemlje. Pa tako imate zemlju, pa vodu, pa zemlju, pa vodu. Između njih je prolaz, tako da brodovi mogu uploviti u luku.
Znači, imamo kartu i opis. Ali dosad lovci na Atlantidu nisu uspjeli locirati njezine ruševine. Ali potraga za navodnim preživjelima polučila je neke zanimljive rezultate. Neki vjernici misle da su Atlantiđani možda preživjeli katastrofu koja je uništila njihov svijet i doplovili do obala dalekih mjesta. I tako su te izbjeglice donijele svoje superiorno znanje kulturama u razvoju. A za one koji vjeruju u Atlantidu nema boljeg dokaza od zadivljujućih spomenika u drevnom Egiptu. Oni tvrde, kako bi nerazvijeni narod odjednom mogao početi graditi tako spektakularne građevine? Kako je mogao ovladati složenom matematikom ili urezivati tako savršene kutove alatom od bakra? Njihov je odgovor da su Egipćani imali pomoć. Autor i vodič William Henry glasni je zagovornik te teorije. Doveo je skupinu od 35 vjernika u Egipat kako bi iz prve ruke ispitali dokaze. Hram doline u Gizi zapanjujuće je djelo. Konstruiran je od 100 blokova kamenca koji su učvršćeni pločama od crvenoga granita, mnogima težim od 150 tona. To je 3 puta teže od veličine najtežih kamenih blokova u slavnom Stonehengeu u južnoj Engleskoj. Atlantiđani su prema drevnim zapisima donijeli ovo kamenje s udaljenosti veće od 950 km. Kako su to učinili? Dobro pitanje. William Henry ima teoriju. Pretpostavlja se da su možda imali neki oblik antigravitacijske tehnologije koja je kamenje učinila lakim poput pera, te im je to omogućilo da ga podignu u zrak i premještaju kamo god su željeli. Antigravitacijska tehnologija čini se malo vjerojatnim. No, uzmite i ovo u obzir. Hijeroglifi nađeni u hramu u Abidosu čini se da govore da su Egipćani bili svjesni neke zapanjujuće tehnologije iz 21. stoljeća. Ne izgleda li to kao helikopter, a ovo desno kao podmornica, a ispod nje NLO? Može li to objasniti kako su Atlantiđani putovali svijetom? Jer oni koji vjeruju tvrde da su arhitekti iz Atlantide radili na svemu, od hramova u Angkor Watu u Kambodži do statua na uskršnjem otoku u južnom Tihom oceanu. A došli su čak i do Amerike. U Meksiku su lokalne legende dugo govorile o bradatim bijelim bogovima, koji su davno prije došli s one strane mora. Jedan čovjek misli da su ti posjetitelji mogli biti Atlantiđani, a ne bogovi. I da su pomogli Majama oko njihovih veličanstvenih hramova. Antropolog i autor George Erikson proučava Maje 30 godina. Primijetio je nešto naizgled nemoguće u hramovima Ušmal i Kovolnić. Platon je pisao o prisutnosti slonova u Atlantidi. Ljudi su rekli, nisu mogli biti, slonovi nisu mogli biti u Amerikama. Ipak ovdje usred Jukatanskog poluotoka nalazimo slona s čelom, očima i savršeno izrazbarenom surlom. Neki su arheolozi ovo nazvali stiliziranom crvenom arom. Ali ovo nije papagaj, ovo je slonova surla. Ali možda je slon samo u očima onoga koji gleda. Većina bi antropologa svakako rekla upravo to. Malo kasnije ćemo pobliže pogledati anomalije kod Egipćana i Maja, uz još neke tajanstvene podvodne građevine. I pridružit ćemo se geologu koji je dugo proučavao ono što mnogi smatraju glavnim dokazom priče o Atlantidi. Drevno oružje masovnog uništenja koje je moglo izbrisati civilizaciju. U svakom mitu mora postojati jezgra istine. Moje je mišljenje da je jezgra istine obično povezana s prirodnom katastrofom. Nečim tako užasno neočekivanim da to ne možete zaboraviti. No da bismo došli do te jezgre istine, moramo ići stopama velikih lovaca na Atlantidu prije nas. Platonov zanimljiv prikaz proklete civilizacije nazvane Atlantida oduvijek je plijenio pozornost čitatelja. No tek ju je u suvremenom dobu kongresnik po imenu Ignatius Donnelly vratio u središte pozornosti.
Rođen u Filadelfiji 1831. Donnelly je oduvijek vjerovao u mogućnost savršenog društva. Čak je pomogao u osnivanju utopijskog grada nazvanog Ninninger City u Minnesoti, samo da bi grad propao gotovo odmah po osnivanju. Ne dajući se obeshrabriti, napisao je knjigu Atlantida, predpotopni svijet. Prema njegovom mišljenju, Atlantida je bila rajski vrt, korijen svake uspješne drevne civilizacije, izvor postanka grčkih bogova i božica. Donnelly je smjestio Atlantidu oko Azora. Ljudi su mu vjerovali. To je bila sredina 19. stoljeća i on je rekao, ovo sam otkrio. Arheologija je tada bila znanost u razvoju. Ako je on rekao da je bilo tako, mnogi su pomislili, zašto ne? Moglo bi biti. Ideja o Atlantidi zatim je postala popularna u Njemačkoj u ranim 1900-tima, gdje je tajno društvo zvano Thule slalo ekspedicije po cijelome svijetu, koje su trebale naći dokaze o arijevskoj rasi. Vjerovali su da je arijevska rasa potekla ni manje ni više nego s Atlantide, koju su smjestili negdje blizu Grenlanda i Islanda. Za vrijeme Drugog svjetskog rata Adolf Hitler navodno je naredio zloglasnom Luftwaffeu prekid ratnih operacija na uštrb potrage za Atlantidom. No osoba koja je doista vratila Atlantidu u središte pozornosti bio je neobični, samoprozvani vidovnjak Edgar Cayce. On je tvrdio da je imao vizije kontinenta koji je prošao kroz 3 velika perioda fizičke podjele, te je tako nastala skupina otoka, vjerojatno na Karibima. Prema njemu, stanovnici tog kontinenta izgradili su laserske kristale, koji su služili kao elektrane. S vremenom su ti kristali izazvali užasnu eksploziju na otoku. Cayce je također tvrdio da je imao viziju u kojoj je doznao da je Sfinga izgrađena 10.500 godina prije nove ere, što je 8.000 godina prije nego što tvrde znanstvenici. I da su preživjeli Atlantiđani ispod nje sakrili dvoranu zapisa, u kojoj je sva mudrost njihove izgubljene civilizacije i prava povijest ljudske rase. Cayce je predvidio da će dokaz o postojanju Atlantide biti pronađen na Bahamima 1968. ili 69. I doista, 1968. piloti koji su letjeli iznad otoka Biminija primijetili su ovu građevinu. 1450 metara kamena organiziranog u ono što se sada naziva cestom Bimini. Neki vjeruju da je to drevni lukobran koji je okruživao luku. Nekoliko godina kasnije slična struktura pronađena je kod otoka Andros i nazvana je cestom Andros. Karibi su nekih 6500 km od Heraklovih stupova u ustima Sredozemlja, ali bahamska je teorija ipak pridobila mnoštvo preobraćenika i još ih uvijek pridobiva. U prilog joj ide i da je 1995. Fidel Castro poslao ekspediciju u potragu za potonulim španjolskim brodovima s blagom, no istraživači su pronašli nešto posve drugčije. Polina Zelitski, ruska inženjerka koja je postala istraživačica, predvodila je ekspediciju. Samo 670 metara od zapadne obale Kube, njezin sonar registrirao je tajanstvene građevine na dnu oceana. Mislim da ovdje vidimo temelje ruševina. Ne vjerujem da bi priroda mogla izgraditi tako savršene temelje, ravne i simetrične. Zelitski je došla do zaključka da su to morale biti građevine. Moguće je da su ostaci civilizacije sada na dubini 700 metara. Slike s našeg sonara indiciraju veliku količinu tih struktura. Na karte smo ih mogli ucrtati samo nekoliko. Iako joj mitologija o Atlantidi nije osobito draga, Zelitski se željela vratiti i otkriti kakva je civilizacija mogla ostaviti te ostatke. Nažalost, Castrova joj vlada to ne dopušta.
Od onih koji vjeruju u Karipsku Atlantidu, malo tko je strastveniji od Georgea Eriksona. Vjerujem da su cesta Bimini i cesta Andros povezane s mojim konceptom Atlantide, jer je to dio obale Bahama koji bi bio iznad vode i dio otoka kontinenta Atlantide u vrijeme kojemu Platon pripisuje uništenje Atlantide. Baš kao što su mu se skulpture slonova u Ušmalu činile neprimjerenima za to mjesto, isto je i s veličanstvenim urezima Maja u Kohunliću. Erikson se penje na hram maski, piramidu čije središnje stube okružuju golema kamena lica. Za njega ova maska sa sigurnošću odaje da su ljudi koji nisu bili Maje bili ovdje prije gradnje i da je netko urezao njihove likove u ovaj hram. Ovo je lice Čake, boga kiše Maja, no ima i atlantidžanske osobine. Dugo lice, četvrtastu čeljust, kovrčave brkove sa svake strane, visoke obrve i orlovski nos. Kako možemo znati kako su Atlantidžani izgledali? Ne možemo, no Erikson tvrdi da znamo kako nisu izgledali, a ne izgledaju poput Maja. Maje nisu imali brkove, imali su okrugla i plitka lica. Erikson je ovamo došao prikupiti još dokaza, kako bi dokazao svoju teoriju da Maje nisu bili prvi narod koji je živio na Jukatanskom poluotoku. Konvencionalni su arheolozi dugo vjerovali da su prvi ljudi koji su kolonizirali Amerike slijedili lovinu preko kopnenog mosta od Sibira do Aljaske, te su kasnije migrirali na jug. No George Erikson vjeruje da su drevni Atlantidžani u Amerike došli još ranije. Pretpostavlja se da su u jednom trenutku, pred kraj zadnjeg ledenog doba, Jukatanski poluotok, Kuba i Bahami bili puno veći, što znanost potvrđuje. No Erikson tvrdi da je neka kataklizma izazvala otapanje leda na planetu, što je dovelo do rasta mora i potopa Atlantide. Vjerujem da je kataklizma koja je uništila Atlantidu bila veliki potop. Ali taj je potop bio izazvan padom asteroida ili kometa. Iako se geolozi slažu da je razina mora rasla prije otprilike 10.000 godina, nema dokaza da je veliki asteroid ili komet u to vrijeme pao na Karibe. Bez obzira na to, Erikson ostaje čvrsto pri svojim uvjerenjima. Vjerujem da je Atlantida postojala. Postoje neke smiješne tvrdnje o Atlantidi koje se lako mogu opovrgnuti. Ipak postojala je pomorska civilizacija koja je utrla putove arhitekturi, umjetnosti, konceptima matematike i socijalne interakcije koje su dovele do zlatnoga doba. Vjerujem da je postojala i da ju je uništila poplava, ali još uvijek je s nama u građevinama Maja u Središnjoj Americi. Za većinu arheologa i antropologa potreba da nađu uzrok intelekta i mogućnosti predaka domorodaca ovdje je znanstveno nepotrebna i uvredljiva prema Majama. Antropolog Jeff Blomster. Uvijek su postojale zanimljive teorije o ljudima koji su došli izvan novoga svijeta naučiti domorodce kako da razviju svoju kulturu ili izgrade gradove. Meni se čini etnocentričnim tvrditi da ljudi novoga svijeta to nisu mogli učiniti sami, da su trebali nekakvu izvanjsku pomoć iz staroga svijeta, a stvarnost je da za to nema apsolutno nikakvih dokaza. Prema drevnim zapisima, neki su domorodci u Središnjoj Americi imali priče o posjetima božanskih bijelih moreplovaca. No, stvarni dokazi su tanki. Ali što je s Egiptom? Prema nekim vjernicima, hijeroglifi na zidovima hramova u Egiptu čine čvrste dokaze o takvim ljudima. Je li moguće da su Atlantidžani došli u Egipat naučiti Egipćane kako izgraditi sfingu i piramide? Jesu li mogli ostaviti svoje spise u knjižarama ispod same sfinge? Za mnoge koji žele pronaći pravu Atlantidu, svi putovi vode u Egipat.
najbolje turističko odredište. Turistički obilazak Zvijezdana vrata bogova, koji vodi William Henry, dolazi ovamo ne samo diviti se mudrosti drevnih Egipćana, već i postaviti pitanje je li tako rana civilizacija mogla sama izgraditi tako savršene građevine. Ljudi dolaze na obilazak Zvijezdana vrata bogova zato što osjećaju da im nije ispričana cijela priča. Žele proširiti svoju maštu, vidjeti iste dokaze koje drugi vide s malo drugčijeg gledišta, a zatim sami posjetiti hramove i vlastitim očima vidjeti što je tu toliko uzbudljivo. Skupina brodom putuje niz Nil, do veličanstvenog hrama Horusa u Edfu. Najočuvaniji hram u Egiptu dovršen je 57. godine prije nove ere i posvećen je bogu Horusu. Kao i u mnogim hramovima u Egiptu, povijest je doslovno napisana na zidovima. William Henry doveo nas je ovamo kako bi nam pokazao ono za što vjeruje da je pravi fizički dokaz o postojanju Atlantide. Vidimo tekstove u hramu Edfu koji pričaju priču o izvanzemaljskim bićima koja su došla na zemlju i stvorila otok na zemlji, a to je vrlo nalik Platonovoj priči o Atlantidi. Zapravo mislim da ovdje vidimo izvorne tekstove koje je Platon koristio kad je pisao priču o Atlantidi. Pa Platon je jasno rekao da su egipatski svećenici bili izvor za njegovu priču o Atlantidi. Postoji samo jedan problem. Ovaj je hram bio izgrađen nekoliko desetljeća nakon Platonove smrti. Ali to ne muči skupinu Zvijezdanih vrata bogova. Oni love puno veće ribe. Prema vodičima Ture, Sfinga, dolina hramova i slavne piramide više su od običnih spomenika. Oni su čvrsti dokazi da su Atlantiđani nekad živjeli u Egiptu. Većina egiptologa vjeruje da je ovaj kolosalni polulav, polučovjek od vapnenca, izgrađen u isto vrijeme kad i piramide, otprilike 2500 godina prije nove ere. William Henry vjeruje da je morao biti izgrađen puno ranije. Podržava teoriju Edgara Caseya da su atlantiđanski spisi smješteni ispod Sfinge otprilike 10.000 godina prije nove ere. I nagađa da su Atlantiđani tamo sakrili spise nakon što su nadgledali gradnju Sfinge. Nitko sa sigurnošću ne zna što je zakopano ispod, no nagađa se, a nešto od toga potvrđuju i znanstveni dokazi, da su ispod prostorije, baš kao što je prikazano ovdje na kamenu Sfinge. Casey je prorekao da će se ta dvorana zapisa otkriti i otvoriti između 1996. i 1998. No za sad radovi kasne. Ipak mnogi vjeruju da ona postoji, uključujući i inženjera Billa Browna, koji je pronalazak dvorane zapisa uzeo za svoj životni cilj. Brown je proveo mnogo tjedana ucrtavajući nacrte područja pomoću GPS sustava i radara i misli da je nešto pronašao. Došao sam s dokazima da ćemo ovdje naći nešto ispod zemlje. Sada imamo te dokaze. Pronašli smo napravu 10 metara ispod zemlje, potvrđenu špilju. Špilja ide do dubine 38 metara. Puno je blata, a u tom blatu su neki spremnici. Što sadrže spremnici? Atlantiđanske spise? Brown je uvjeren da je na rubu velikog otkrića. Dvorana zapisa je o rasi Atlantiđana. To je povijest Atlantide prije nego što je pala i odgovor zašto je pala. Ostavljena nam je kao lekcija da ne ponovimo istu pogrešku. Dok je bila u Egiptu, Tura, Zvijezdana vrata bogova, željela je pomoći Billu Brownu u potrazi za dvoranom zapisa. No, dozvola za kopanje još nije odobrena, pa će se morati zadovoljiti specijalnim obilaskom velike piramide. Henry ih vodi kroz labirint i po ljestvama u veliku prostoriju. Skupina se potiče na meditaciju. Nalazimo se u kraljevskoj odeji velike piramide. To je vrlo snažno mjesto za meditaciju, povezivanje i zvijezdanu energiju. Skupina je zadivljena golemim granitnim blokovima, od kojih je prostorija sagrađena.
Henry vjeruje da su, poput zidova u hramu doline, tako veliki da ih je ovdje mogla smjestiti samo nadljudska tehnologija kakvu su Atlantiđani navodno koristili. Dok William Henry izlazi iz velike piramide, sunce već počinje zalaziti. Transformiralo ga je ono što je vidio unutra. Fenomenalno, apsolutno fenomenalno, doista čudesno. No, jesu li Atlantiđani doista mogli doći na zemlju i izgraditi te drevne građevine? Iako jesu, kako su došli ovamo? Henry misli da se odgovor može naći na mjestu zvanom Abu Džirab. Nalazi se izvan turističke rute, oko sat vremena udaljen od platoa Gize i poznat je egiptolozima kao lokacija ruševina dva sunčana hrama 5. dinastije. No, William Henry vjeruje da to nije sve. Idemo u Abu Džirab, jedno od najstarijih ceremonijalnih središta na planetu. Drevna egipatska tradicija kaže da su zvijezdana bića dolazila kroz to mjesto. Lokalno stanovništvo to naziva sletnom bazom za NLO-e, no ja mislim da su Atlantiđani dolazili ovamo kroz zvijezdana vrata. Oni su zvijezdana bića. Sletna baza NLO-a za zvijezdana bića. Henry vjeruje da su se Atlantiđani rađali u zvježđu Pleiades i da su dolazili na zemlju kroz zvijezdana vrata, hipotetsku strukturu koja se koristila za putovanje kroz prostor i vrijeme. I misli da je Abu Džirab jedno od prvih mjesta na koje su došli. Vrlo malo ljudi zna za to, ali sada počinjemo otkrivati da bi to moglo imati golemi značaj u teoriji o Atlantidi. Henry preko pustinskog pijeska dolazi do nečeg što izgleda kao ostatak zgrade ili oltara. Ako stavimo ruku ovdje, primjećujemo zaobljene kutove koji su savršeno glatki. Neki vjeruju da je to dokaz napredne mehanike u drevnome svijetu. Kako su ovo mogli izgraditi dljetima od bakra? Egiptolozi vjeruju da je to izrađeno bakrenim dljetima, no to nema smisla. Preciznost i glatkoća su nevjerojatne. Što znanstvena zajednica misli o ovome? Egiptologinja Salima Ikram stručnjak je za mumije i proučava drevni Egipat već više od 20 godina. Isključuje ideju da su izvanzemaljci izgradili blago drevnog Egipta. Ne cijeni se činjenica da su ljudi koji su ovdje živjeli bili u stanju sami izgraditi sve te stvari i to je uvredljivo. I nasuprot nestalim atlantiđanskim spisima postoji mnoštvo arheoloških dokaza koji detaljno opisuju gradnju piramida od strane Egipćana. A ti dokazi govore o vrlo zemaljskom postupku. Piramide su izgrađene otprilike 2500. godine prije nove ere, a to je prije otprilike 4500 godina. Izgradili su ih drevni Egipćani, od kojih su neki bili radnici koji su radili za faraona, dok su drugi ljudi bili seljaci koji su to radili 3 ili 4 mjeseca na godinu umjesto plaćanja poreza. Kad malo razmislimo, radnici koji su tražili oslobađanje od poreza zvuči malčice vjerojatnije od zvijezdanih bića. William Henry možda traži odgovore u zvijezdama, no mnogi povjesničari i znanstvenici vjeruju da je priča o Atlantidi samo priča. No, kao i u mnogim mitovima, možda postoji povijesni izvor. Neki vjeruju da postoji mjesto i narod koji je nadahnuo Platona. I to u njegovoj blizini. Ako negdje želite smjestiti Atlantidu, to mora biti u starome svijetu. Mora biti u području Sredozemlja ili blizu Španjolske obale ili negdje u prostoru koji bi Platonu bio poznat. Ovo je Santorini. Taj rajski otok u plavim vodama Egejskog mora jednom je bio istureni položaj vrlo uspješne civilizacije iz brončanog doba, koja je živjela stoljećima prije Platona. Bili su bogato, sofisticirano i pomorsko društvo, usredotočeno na trgovinu po Sredozemlju. A zatim su nestali, gotovo preko noći. Zvuči li vam to poznato? Barem približno kao slučaj s Atlantidom, mnogi učenjaci misle da je tako. Možda je vrijeme da parkiramo naša izvanzemaljska vozila i damo znanosti priliku da riješi misterij Atlantide.
Mnogi su tragači za Atlantidom, slijedeći Platonov opis njezinoga smještaja izvan Heraklovih stupova, pretpostavili da je izgubljeni kontinent morao biti izvan Gibraltarskog tjesnaca ili negdje u Atlantskom oceanu. Ali Platonov je svijet bio Sredozemlje. Što ako su onda Heraklovi stupovi bili lokalni orijentiri, smješteni u blizini Grčke? A iza te točke ležala je otočka nacija, napredna civilizacija s organiziranom vladom, međunarodnom trgovinom i snažnom vojskom. Nacija koju je odjednom uništila tako velika kataklizma da je poslala udarne valove diljem regije. Takvo mjesto je postojalo. Između 3000. i 1100. godine prije nove ere, prva istinska europska civilizacija rasla je na otocima Santoriniju i Kreti. Zvali su se Minoanci i bili su miroljubivi, atletski i umjetnički nastrojeni i vrlo napredni. Njihova slavna palača u Knososu na Kreti imala je čak i nešto što bi se moglo nazvati prvim vodovodnim instalacijama. Prema svim mjerilima bili su vrlo napredna civilizacija. Je li onda moguće da su Minoanci bili nadahnuće za Platonovu priču? I što je dovelo do pada njihove civilizacije? Znanost možda ima odgovor. Oko 1640. godine prije nove ere, nekih 1300 godina prije nego što je Platon svoju priču stavio na papir, golema je vulkanska erupcija uništila mali grčki otok Santorini. Veliki dio otoka potopili su valovi, zajedno s malom isturenom postajom naprednih Minoanaca. 1939. grčki arheolog Spiridon Marinatos predstavio je zamisao iskapanja dijela Santorinija da se vidi mogu li i ostali izgubljeni džepovi minoanske kulture još biti zakopani ispod blata i pepela. I našao je jedan. Očuvan u vulkanskom pepelu bio je divan grad Akrotiri. He found a very advanced city. Pronašao je vrlo napredan grad. Akrotiri je bio grad s kućama i skladištima za žito i vino. I naravno fantastičnih dekoracija. Uništila ga je u jednome danu i noći golema eksplozija vulkana na kojemu je bio smješten. I tako se nalazište Akrotirija prilično dobro uklapa u Platonov opis. Profesor Marinatos pretpostavio je da je sudbina Akrotirija mogla formirati bazu za Platonovu poučnu priču o Atlantidi. Geolog Floyd McCoy misli da je bio na pravome putu. What's being talked about here is something that was abruptly gone. Ovdje se govori o nečemu što je odjednom nestalo, što je u osnovi eksplodiralo. Jedino što bi u prirodi to moglo učiniti morala je biti vulkanska erupcija. So grandly has to be a volcanic eruption. Gledajući vulkan iz ruševina te velike civilizacije, McCoy pretpostavlja što su nesretni žitelji Akrotirija mogli iskusiti toga dana. Recimo da stojimo ovdje prije 3600 godina i vulkan sada eruptira. Što bismo vidjeli? Vidjeli bismo rastvoreni otok, golem oblak pepela i kamenja koji se diže u visine, erupciju koja seže sve do stratosfere. Zatim bi nastala pukotina koja bi se otvorila u ovom smjeru. Pukotina bi se otvorila i odjednom susrela s morem. U nju bi navalila voda Egejskoga mora. To uzrokuje nasilnu eksploziju. S tim nasiljem dolaze piroplastične struje koje se šire okolišem. Erupcija na Santoriniju bila je masivna kao i slavna eksplozija na Krakatovu u Indoneziji 1883. I otprilike 10 puta jača od erupcije planine St. Helens 1980. Iz oružja se još uvijek dimi. Floyd McCoy sjeda na brod prema Grotlu, velikom krateru koji je nastao urušavanjem središnjeg dijela vulkana.
Više od 3600 godina nakon katastrofalne erupcije, dokazi o snazi ovoga vulkana još uvijek su tu. I prema McCoyu, samo je pitanje vremena kada će se povijest ponoviti. Ovo je nulta točka. Ovdje je središte erupcija. Ovdje se vulkan ponovno gradi. Što će biti ovdje za 20.000 godina? Ovdje će biti golemi otok. Biće velik, ogroman. Možda će izgledati kao u brončanom dobu, bez golog kamena kao sada, sa zemljom, drvećem, grmljem, a možda i ljudima. Znakovi da je ovaj vulkan još uvijek živ i potencijalno opasan posvuda su. Ovo je vruće i izlazi plin. Vruće je. Ovo žuto je sumpor. Bijelo je sumpor oksid. To je vrućina koja izlazi iz tla. Odakle dolazi? Vrućina dolazi od magme, tekućeg kamena duboko u zemlji. Ovo je varljivi krajobraz. Svakom vulkanologu ovo govori da je ispod naših nogu magma. Ovo bi moglo eruptirati u svakom trenutku. Nema sumnje da je ovaj vulkan nasilno uništio Akrotiri. No, kako je mogao srušiti cijelu civilizaciju Minoanaca sa središtem na Kreti, udaljenoj nekih 110 km? Dok je kao dječak odrastao na Kreti, inženjera Kostasa Sinolakisa je zadivljavala snaga mora. Na kraju je postao stručnjak za najdestruktivniji morski fenomen, ubojite valove poznate kao tsunamiji. Jedno u što je siguran jest da goleme vulkanske erupcije često uzrokuju tsunamije. Znanstveno ne znamo što se točno dogodilo Santoriniju, no imamo hipotezu, a tako znanost funkcionira. Mislimo da je vulkan eruptirao i cijeli je Santorini bio uništen. S tom erupcijom vulkana pokrenut je golemi plimni val, tsunami, koji je doputovao do Krete i imao uništavajući učinak na Minoance. It severely impacted the Minoans. Santorini je u drevnim vremenima bio trgovačko središte Sredozemlja. Bio je poput suvremenog Hong Konga. Ali je li tsunami mogao uništiti veliki grad? Nažalost, posljednjih nekoliko godina vidjeli smo destruktivnu silu smrtonosnih valova. 2004. tsunami u Indijskom oceanu ubio je nezamislivih 225.000 ljudi. A ovdje, u Sredozemlju, 5 godina ranije, tsunami je poharao dijelove Turske. Ideja da grad nestane pod valovima uopće nije pretjerana. To smo vidjeli 1999. za vrijeme velikog potresa u Izmitu, koji je ubio 17.000 ljudi. Jesu li dakle Minoanci bili uzor za Platonove Atlantiđane? Je li Akrotiri, kojega je uništio vulkan, prava Atlantida? Očito su detalji onoga što se dogodilo 1640. godine prije nove ere bliska paralela s Platonovom izgubljenom civilizacijom. Napredno društvo, njegov iznenadni nestanak, geografija Santorinija i njegovog tla od crvenih i crnih vulkanskih stijena. Jesu li onda minoanske izbjeglice donijele svoju strašnu priču sa sobom u Grčku i prenosile s generacije na generaciju, sve dok ona nije došla do Platonovih ušiju? Indicijski dokazi su intrigantni, no čvrsti dokazi, ako su ikad postojali, možda su zauvijek izgubljeni. Je li ovo bila Atlantida? To je teško pitanje. Atlantida je bila priča. Je li priča bila ovdje? Je li ovo bila lokacija te priče? To je veoma teško reći. Zapravo nemoguće. To je divna priča. Volio bih vjerovati u nju, ali ja sam znanstvenik. Moram vidjeti čvrste dokaze. A njih još nema. Ipak za mnoge znanstvenike nema potrebe dokazivati da su Atlantida i Akrotiri bili jedno te isto.
Istinita priča o tako sofisticiranom društvu, izbrisanom doslovno u jednom danu i noći na grčkim otocima, preživjela bi u klasičnoj grčkoj kulturi i s njezinim najvećim učiteljem, Platonom. Ako želite naprednu civilizaciju koja je živjela u području na kojemu je Atlantida trebala biti, Minoanci će vjerojatno biti vaša najbolja pretpostavka. No ipak, može li znanost doista objasniti zapanjujuće dokaze da su božanska bića pomogla civilizacijama u razvoju, poput Egipćana i Maja? Možemo li ignorirati hijeroglife strahovito suvremenog izgleda? I što je s čudnim urezima koji kao da prkose ovozemaljskim objašnjenjima? Priča o čarobnom, utopijskom kontinentu Atlantidi s njezinim profinjeno sofisticiranim narodom i kataklizmičkim nestankom zadivljavala je ljude stoljećima. Čak se i skepticima priča sviđa. Atlantida je jedan od velikih trajnih misterija našega vremena. No je li neophodno pretpostavljati da su preživjeli Atlantiđani ili njihovi izvanzemaljski rođaci izgradili ili dizajnirali velike spomenike drevnih civilizacija? Plato u Gizi i Jukatanski poluotok područja su na kojima se vrše najintenzivnija iskapanja u svijetu. Gdje je onda napis, artefakt koji jasno kaže: mi smo iz Atlantide i mi smo ovo izgradili? Za sad se ništa ne uklapa u tu priču. Ipak postoje na izgled zanimljive anomalije koje moraju biti objašnjene. Najzanimljiviji su možda hijeroglifi u Abidosu u Egiptu, koje neki vide kao helikopter, podmornicu i NLO. Kako su Egipćani mogli znati za takve stvari? Zapravo nisu. Te su figure jednostavno rezultat ponovnog urezivanja. Izvorno je hram u Abidosu bio posvećen faraonu Setiju, no u kasnijim su godinama hijeroglifi, koji slave Ramzesa II, urezani preko starih. Dio njih se odlomio s vremenom i hijeroglifi su poprimili te čudne i slučajne oblike. Izdvojitelji hijeroglife urezane u različito vrijeme, tajanstvena izvanzemaljska tehnologija nestaje. No još uvijek ne znamo što leži pod šapama Sfinge, gdje je slavni vidovnjak Edgar Cayce rekao da ćemo pronaći Atlantiđansku dvoranu zapisa. Pokazuju li slike podzemnog rada Billa Browna doista da su dvorane tamo? Dvorane zapisa postoje. Vjerujem da postoje i u bliskoj ćemo budućnosti moći dokazati tu činjenicu. Egiptolozi ne zadržavaju dah. Iskopali su mnogo dubokih rupa, ali uzalud. Znam da mnogi traže dvoranu zapisa i tajne Atlantide koje leže ispod sfinginih šapa. No dosad, unatoč bušenju i mjerenjima, nitko nije pronašao nikakav dokaz za to. Možda će ga pronaći u budućnosti, ali ja sumnjam, s obzirom na opseg posla koji je već dosad odrađen. Stoga dok ne pronađemo dvoranu zapisa, odajemo drevnim Egipćanima dužno poštovanje za izgradnju najznamenitijih građevina u drevnome svijetu. Zašto trebamo nekoga iz svemira da nam dođe nešto izgraditi kad su ljudi koji su ovdje živjeli to mogli i sami učiniti? No može li se isto reći i za Jukatan? Antropolog George Erikson čvrsto vjeruje da su ljudi s brkovima i slonovske surle na hramovima Maja dokaz drevne kulture Atlantiđana. Postoje mnogi tragovi na Jukatanu zbog kojih vjerujem da su Atlantiđani došli ovamo i nadahnuli i potaknuli civilizaciju i koncepte Maja. Stručnjak za Maje, Jeff Mlomster, ne slaže se. Nema nikakvih dokaza da su ljudi koji su prvi nastanili Jukatan bili moreplovci iz Atlantide na Karibima. Kako onda objasniti neobične maske u Kohunliću? Maska prikazuje Kinišahoa, boga sunca Maja. Kad se taj bog sunca prikazuje s pomičnim elementima na svakoj strani usta. Oni mogu predstaviti dim ili paru. Neki ljudi misle da predstavljaju zmije, a ne brkove.
A na kraju ispada da Maje zapravo imaju dlake na licima. Vjerujem da je ideja da Maje nemaju dlake na licima nesporazum. Ako danas odete u zajednicu Maja u Meksiku ili Gvatemali, vidjet ćete Maje s dlakama na licima. Dobro. A što je s onim navodnim slonovskim surlama u Ušmalu? Zar one ne dokazuju da su slonovi Atlantiđana nekad lutali Amerikama? Maske uopće ne prikazuju slonove. Prikazuju niz obilježja iz svijeta Maja. Stvorenja koja su stopljena u te nadnaravne slike. Tako, na primjer, ove gubice katkada predstavljaju kljunove ptica, katkada bi mogle predstavljati i gubice reptila, a čak bi i tapiri bili poznati Majama. A ni oceanograf Richard Ellis ne misli da Eriksonova teorija o kometu koji je uzrokovao potop koji je uništio Karipsku Atlantidu drži vodu. Moje je mišljenje o Atlantidi u Karibima da je to smiješna pretpostavka. Geologija i formacija otoka na Karibima, u Meksiku i na Kubi dobro su poznate i nemaju nikakve veze s velikom površinom kopna koja je potonula. A i Južna se Amerika čini prilično daleko za Platonove pojmove. Je li Atlantida mogla biti na Jukatanu? Mogla bi biti gdje god je želite smjestiti. Je li vjerojatno da je bila tamo? Ne bih rekao. Atlantida je najvjerojatnije bila smještena u području koje je bilo poznato Platonu. Možda na grčkom otoku Santoriniju. Visoko civilizirani Minoanci vrlo su blizu Platonovom opisu, ali gotovo ništa drugo nije. Platon je opisao Atlantidu kao otok, kontinent veličine Libije i Azije zajedno. Santorini se nikako ne uklapa u taj opis. Također nije izvan Heraklovih stupova, ako pretpostavimo da je Platon mislio na Gibraltarski tjesnac. I iako je vulkan uništio Minoanski grad, eruptirao je samo 900 godina prije nego što je Platon napisao svoje dijaloge, a ne 9000. godine. Postoje elementi priče koji se ovdje lijepo uklapaju, a postoje i dijelovi koji se uopće ne mogu primijeniti. Izgledi su 50-50. Ništa nije dominantno. Ne možemo samo uzeti dijelove priče i odbaciti ostale dijelove kako nama odgovara. Ali za vjernike je to vječni izvor. I sudbina jednoga čovjeka u legendarnoj Troji, poprištu Trojanskog rata, još uvijek je nadahnuće mnogima u potrazi za Atlantidom. 1873. Njemački pustolov Heinrich Schliemann otkrio je drevnu Troju, dokazujući tako da su Homerovi epovi Ilijada i Odiseja barem djelomično bili zasnovani na činjenicama. George Erikson naglašava da su mnogi mislili da je Schliemann bio lud zato što slijedi tragove iz mita. No pogledajte što se dogodilo. Mislim da nam je Heinrich Schliemann svima pokazao da ne trebamo vjerovati u status quo. Možemo nastaviti tražiti odgovore koji nam imaju smisla. Ali za skeptike odgovori moraju biti potkrepljeni čvrstim dokazima. Moje je pitanje, ako su Atlantiđani došli ovamo, zašto nisu ostavili prave tragove svog porijekla, prispijeća, brodova ili druge pomorske tehnologije? Znači, tajna ostaje. Možda je Platon napisao najveću poučnu priču, ili je možda negdje još uvijek izgubljena civilizacija koja čeka da je se pronađe. Moguće je da je Platon pisao poučnu priču, a ne povijest, i da je, služeći se pričom o Atlantidi, želio reći što se može dogoditi ako vam zahtjevi postanu preveliki. Vjerujem da je priča o Atlantidi istinita i mislim da ćemo vjerojatno u idućih 10 godina otkriti nove dokaze o Atlantidi koji će biti posve zapanjujući. Sve dok netko ne pronađe nešto što možete primiti u ruke ili fotografirati i reći ovo je moglo doći samo s Atlantide, do tog trenutka ne vjerujem ni riječ.
Tekst čitali Mirela Matković i Krunoslav Belko. Proizvodnja Studio Duplikato, Zagreb, 2007.